Splitski dućan dječje robe Pepko i gospa iz Međugorja, šta imaju zajedno? Pogledajte ovome videu. Međugorje, Čitluk, splitski dućan Pepko koji prodaje dječju robu i gospa, šta imaju zajedno? Objasnit ću vam u ovome videu. Ako postavimo jednu tvrdnju da je, na primjer, da su labudovi bijele životinje, znači kako ćemo povrgnuti to? Potrebno je da neko nađe jednog crnog labuda i pada teza u vodu da su labudovi bijele životinje. Dakle, ja sam našao crnog labuda, džaba vama milion labudova, ja imam jednog crnoga. Ali u Međugorju traže i dalje crni labud. E, za moj pojam, jedna cura koju je gospa rekla da će ozdraviti, jedna Amerikanka, umrla je u teškim mukama. U teškim mukama, ali jebika, to je bio taj crni labud, ali i dalje traže ljudi još više bijelih labudova da bi dokazali kako u Međugorju ima gospa ovo ono. Ja što sam osobno vidio, u Međugorju ima samo laž, prevara. Najveći kriminalci, najveći jebivjetri, najveća banda koncentrirana na jednoj hrpi. Nigdje na svijetu na jednoj hrpi nećemo naći toliko bandita. Cosa Nostra, Comora, sve moguće mafije ovoga svijeta ne mogu skoncentrirati na tolikoj hrpi, toliko šljama, smeća i ljudskog izroda kao što je u Hercegovini. Evo vam primjer Pepko, splitski dućan Pepko, kojega ne želim reklamirati, ali evo zadesilo se da ga reklamiram, nije moja namjera bila. Znači, oni prodaju skroz jeftine dječju robu, na primjer u ovome slučaju dječja haljinica za djecu od 3, 4, 5 godina, 6 godina, haljinica na kojoj etiketi nazad piše Pepko. Cijena je 36 kuna u Splitu u džanu. Kad god taj dođe tako nešto, mislim, te robe, jebi ga, jeftino je, dobro i kvalitetno, odmah se razlete, odmah se to pokupuje. Ali i ovi međugorska banda dođe, pokupuje i nosi za Međugorje i sa blagoslovom gospe, kurve, međugorske, prodaju za 40 maraka, to jeste 160 kuna, jednu te istu trgovinu koja se, haljinu koja se nalazi u Pepko trgovini. Kriminalci, banda i lopovi koncentrirani na jednoj hrpi, ne možemo nigdje više kurvaluka naći, ni više ljudskog šljama i smeća i idiota skupljeno na jednoj hrpi. Jer pametni ne idu tamo, samo idioti. Dakle, otiđite pa pogledajte u Međugorje taj kriminal pa će se uvjerite sami. Pogledajte šta se prodaje, za koje cijene, to ćemo naći u Hrvatskoj, u Splitu ili negdje za mnogostruko manju cijenu. Puh!